Za sebe će reći da su narodni i kršćanski pokret koji u hrvatsku politiku uvodi nove ljude, nove zamisli i nove strategije. A Hrast je svoj program predstavio i Kninjanima. Ulaganje u obitelj za njih je ključna investicija u zdravu, snažnu i stabilnu Hrvatsku. Kažu, ljudski je život najveća vrijednost, skladan brak, temelj skladne obitelji, funkcionalna obitelj, prvorazredni društveni prioritet, a djeca jamac budućnosti. Hrast je zapravo jedina opcija koja zagovara obiteljske vrijednosti i koja je izašla jasno sa programom zaštite života od začeća do smrti. Do sada u Hrvatskom saboru nismo imali ni jednu opciju za koju smo mogli reći da je naša, da je obiteljska, da je demokršćanska. A oni su rekli ne pobačaju i eutanaziji. Borit će se, kažu, i za uvođenje instituta majke odgajateljice, ali i povećanje porodiljnih naknada. Neće zaboraviti ni male poduzetnike koji se guše u birokraciji, ni nacionalne interese. Hrvatski zastupnici u Hrvatskom saboru u prošlom sazivu su zastupali samo svoje stranačke interese. Nije bilo zastupanja nacionalnih interesa. Naši nacionalni interesi ne postoje u hrvatskoj politici, u državnoj upravi. Dapače, mi kao država sa 14 milijardi duga smo kvazi socijalna država. Mi želimo graditi državu blagostanja. A većina članova Hrasta u izbornu je utrku ušla bez dana staža u politici. Kažu kako bi s vlasti svrgnuli stare i nesposobne političare, čije je djelovanje, a još više nedjelovanje, ostavilo iza sebe duhovnu i materijalnu pustoš, te proizvelo političku, gospodarsku i moralnu krizu. Oni će pak služiti općem dobru i radit će to, kažu, ponizno i solidarno.